Voćke sadimo u doba mirovanja vegetacije, u jesen ili u proljeće. Naravno, kontejnerske sadnice možemo posaditi i u ostalim periodima u godini, pa ovakav način sadnje često je najpogodniji. Bilo da se radi o sadnji biljaka sa golim korijenom ili biljaka koje su već u nekoj posudi, jesen je najbolji period za to. Pri sadnji potrebno je obratiti pažnju na tlo, dubinu sadnje, gnojidbu, ali i na druge faktore koji utječu na uspješnost sadnje i primitka biljaka. Naši videi kao i uvijek imaju za cilj da prenesu potrebne informacije ljudima koji se bave uzgojem biljaka kao i onima koji se planiraju sa tim baviti. Nadamo se da ćemo i u narednom periodu davati pravovremena uputstva i da ćemo zajedno uspješno uzgajati naše biljke. Kod podizanja plantaža i voćnjaka ne možemo si dopustiti da biljke sadimo u krivo vrijeme ili nepropisno. Zbog toga se treba držati uputstava struke koja kaže da je najbolje saditi biljke dok su u fazi mirovanja. Biljke u fazu mirovanja ulaze krajem jeseni, kada počinje da opada list. U toj fazi hranjive tvari i biljni sokovi se povlače prema korijenovom sustavu i tamo zadržavaju do proljeća, kada se vegetacija budi. Upravo to je detalj koji je presudan u izboru vremena za sadnju voća. Bolje je voćke saditi u jesen nego u proljeće. Ako ih sadimo u proljeće, onda to treba obaviti što ranije. Sadnja u ranu jesen ima prednost pred sadnjom u rano proljeće. Zbog toga što posađena sadnica ima povoljnije uslove za učvršćavanje u tlu i obnovu ozlijeđene korijenove mreže. Naime, rano u jesen tlo je još toplo i vlažno, pa odmah počinje rast korijenja. Korijenova mreža obraste tanjim vlasastim obrastajućim korijenjem, a na mjestu oštećenja debljih korijena rane zacijele, odnosno razviju se kalusi iz kojih se nastavlja produženi rast novom korijenju. Osim toga, tlo se slegne iznad korijenja pa se uspostavi dobra dodirna površina između čestica tla i površine korijenja. U proljeće prije početka pupanja i listanja ponovno se nastavlja intenzivan rast korijenja u mladih voćaka, te se korijenove mreže dobro razviju i postanu sposobne da nadzemni dio opskrbljuju potrebnom količinom vode i hranjivih tvari. Zbog svega navedenog, posađene voćke bolje se primaju, a ujedno brže i bolje rastu tokom prve godine nakon sadnje. Ako se voćke sade kasno u jesen na teškim, to jest ilovastim ili ilovasto-glinenim i vlažnim tlima, tada je u sjevernim i hladnim područjima lošiji uspjeh u radu jer se javljaju razne neželjene posljedice. Naime, ako voćke kasno sadimo kada je tlo već hladno i odviše vlažno, onda neće odmah početi rast i obnavljanje korijenja, niti će obrastati novim vlasastim korijenjem, već tek u proljeće kad se tlo zagrije. Od zakašnjele sadnje do proljeća ne samo da se korijenje ne obnavlja, već nastaju razne ozljede na korijenju. U izrazito vlažnim i hladnim područjima jesenska se sadnja obavlja samo na vrlo prikladnim, lakšim, to jest pjeskovitim ili pjeskovito-ilovastim tlima, koja imaju dobru vodopropusnost, to jest koja previše ne zadržavaju vodu.
U toplim južnim područjima može se saditi tokom čitave jeseni, pa čak i zimi ako povoljne temperature duže traju, to jest ako su zime blage. Ranija sadnja u proljeće bolja je od takozvane zakašnjele sadnje, zbog toga što se korijenova mreža obnovi i obraste novim korijenjem prije početka rasta nadzemnih organa. Tako obnovljena korijenova mreža može bolje opskrbiti nadzemni dio vodom i hranjivima. Kasna proljetna sadnja ima niz nepovoljnih posljedica. Prije svega, korijen se ne pripremi i ne razvija dostatno, pa ne može nadzemni dio opskrbiti potrebnom količinom vode i hranjivih tvari. Naime, rast nadzemnog dijela počinje gotovo u isto doba kad i rast korijenja, obnavljanje korijenja nakon sadnje. Kad zbog povoljnih temperatura zraka počne vegetacija nadzemnog dijela, onda se od korijena zahtjeva dosta vode. Budući da korijen još nije sposoban nadzemni dio opskrbiti vodom, a kamoli hranjivima, dolazi do zastoja, usporenja i nedovoljnog rasta mladih voćaka tokom proljeća i ljeta. Tada mlade voćke u prvoj godini nakon sadnje ne postignu dobru, a često ni zadovoljavajuću razvijenost. Proljetna je sadnja voćaka, posebno kasna, osobito nepovoljna u toplim južnim područjima gdje zbog neravnomjernog rasporeda padalina često nastupi suša. U takvim okolnostima treba izbjegavati sadnju biljaka golog korijena. Puno uspješnija sadnja je ako se sade kontejnerske sadnice. One već imaju formiran korijenov sustav u izoliranom supstratu, te se puno lakše ukorjenjuju. Preporučujemo da se pri sadnji upotrebi što više humusa ili stajskog gnojiva, a najbolje se pokazao glistenjak koji su preradile kalifornijske gliste. Njega dodajemo u prostor oko korijenovog sustava i miješamo sa zemljom. Osim toga, dobro je upotrijebiti neko hranjivo koje u sebi sadrži fosfor, a za to se najbolje pokazalo hranjivo VP-Fos, koje u sebi sadrži velik udio topivog fosfora, ali i huminske kiseline. Ovo je idealna kombinacija za početni razvoj biljke nakon sadnje. U prvoj godini biljka razvija korijenov sustav i ne treba očekivati puno od nje, ali već u drugoj godini pravilno posađene biljke mogu dati zadovoljavajuću berbu. Prvi plodovi su oni najslađi, vjerovatno zbog toga što smo uložili puno truda i ljubavi da bi podigli neku biljku. Ne treba se držati razmišljanja da voćke sporo rastu i da treba čekati pola života da dođe do berbe. Posadite nove voćke već danas i obradujte sebe i vaše najmilije ukusnim i slatkim plodovima. Zar to nije ono najbitnije u ovom prolaznom životu? I za kraj ovog videa skrenuti ćemo pažnju na čestu grešku koja se radi pri sadnji voćki. Mjesto na kojem se kalemila voćka ne smije se potrpati zemljom, odnosno sadnica se ne smije posaditi duboko. Idealno bi bilo da je ukopamo samo nekoliko centimetara od dubine na kojoj je bila prije presađivanja. Na ovo treba obratiti pažnju bilo da je u pitanju sadnja obične voćke ili kao što možete vidjeti kestena koji također ima mjesto na kojem je kalemljen. Ovaj kesten marun je posađen prije nekoliko dana i kao što se može vidjeti na sebi je imao plodove. To možemo raditi samo sa kontejnerskim sadnicama koje su već u supstratu. Ovakve sadnice se mogu naći u specijaliziranim rasadnicima
kao što je Drijen u Zagrebu gdje smo kupili ovakvu sadnicu. Pored toga što je prijem kontejnerskih sadnica bolji, njega u ovakvim rasadnicima je na visokom nivou, pa i same biljke dolaze bez štetnika i uzročnika bolesti, što je jako bitno pri podizanju novih voćnjaka. Nadamo se da će vas ovaj video potaknuti na sadnju biljaka i njihov uzgoj, a ako ste imali dilemu kada je najbolje vrijeme za sadnju, tada se pripremite, nabavite sadnice i obogatite svoj vrt, voćnjak ili prostor u kojem živite.